dječak. Ajde, ljubice, mamina. Mama, imam 21. Prestani me tako zvati. Hej, ostavite ju na miru. Znaš li ti tko sam ja? Bilo mi drago. Jeste li dobro, gospođice? O, za ime piletine, pa šta se ovdje dogodilo? Sjećam se nekako lagano, kao da letim. O ne, zakasnit ću na griz. Hajde, reci mi zašto. Ne razumiješ. Hej. Čekaj, Jenny. Ne shvaćaš, ja ću umrijeti. Kako si smiješan. Loviš? Čekaj, lovit ću te. Ne, nećeš.